Dobar dan svima, hvala vam lijepa što ste došli, hvala našim domaćinima. Evo, u prigodi Međunarodnog dana bioraznolikosti i Dana zaštite okoliša, mi u Domovinskom pokretu i naši koalicijski partneri, gospodin Matić i njegovi ljudi iz Zelene liste, odlučili smo na neki način krenuti sa malo ozbiljnijim temama kad je u pitanju ova naša predizborna kampanja za izbore koji su nametnuti, koji su određeni za 5. srpnja, navrat nanos. I naravno da smo u tu cijelu priču krenuli prije nekog vremena sa ponovnim otvaranjem pitanja o ustašama, o partizanima, o ideologiji, o svemu onome što dijeli narod. Mi želimo danas s ovoga mjesta poslati poruku da će u fokusu naše koalicijske liste i da će uvijek biti u fokusu Domovinskog pokreta u stvari aktualne teme, ono što stvarno tišti hrvatskog čovjeka i pogled u budućnost. Zasadili smo dva javora kao nešto što je barem u kraju iz kojeg ja dolazim zalog za budućnost. Kažu da je svojevremeno u nekim krajevima Hrvatske kad bi se rodilo dijete bio običaj zasaditi neko od dobrih drva, kvalitetnih, javor, hrast, orah, tako da bi to dijete imalo nešto kao zalog u toj svojoj budućnosti. Hrvatskom seljaku je uvijek šuma i njegovo blago bila banka. Tamo je imao u stvari akumuliran teški rad i tamo je uvijek mogao posegnuti kada bi mu usfalilo i mogao je nešto prodati. Nažalost, mi smo sve to skupa obezvrijedili, uništili smo to. Mi ne držimo do svog najvažnijeg resursa, ne držimo u stvari do te naše zemlje na kojoj su naši preci, težaci odreda preživjeli i stvarali ovu našu današnju zemlju koju, nažalost, neuspješno uništavaju već desetljećima. Zemlju koju dijele šakom i kapom. Čitao sam negdje da je samo u zadnjoj podjeli zemlje u Republici Hrvatskoj javilo se nekakvih 800 i nešto ljudi, ali zanimljivo je da je zahvaljujući tom nepotizmu, toj mreži koja je preprela Hrvatsku, tu zemlju dobilo samo 17 ljudi i to 42% je dobilo od onoga što je dodijeljeno. Isto tako, od tih 42, samo jedan dobio 17%. Mi živimo u zemlji u kojoj u stvari dobrim dijelom i ne znamo tko je vlasnik naše zemlje. Deseci tisuća hektara se nalaze u vlasništvu i u koncesijama kojekakvih konglomeracija, fondova i tvrtki, i Domovinski pokret će učiniti sve da u fokus i u budućnost razvoja naše zemlje stavi tog našeg seljaka, stavi tu našu poljoprivredu, stavi vlastitu proizvodnju, da se orijentira na proizvodnju i na izvoz, a ne na uvoz i na trgovinu. Hvala vam lijepa, ne znam hoće gospodin Matić nešto reći također. Evo, još jedanput čestitam Dan zaštite prirode u Republici Hrvatskoj. Hrvatska je sigurno zemlja koja što se tiče svojih vode, šume, svoje prirode svima čime pohvaliti. Mi smo zelena oaza u Europskoj uniji i želimo da se to brandira, da to bude naša prednost, da nema rasprodaje obiteljskog blaga, da nema uništavanja obiteljskog blaga. Što se tiče endemičnih vrsta, 480 endemičnih vrsta u Republici Hrvatskoj, znači to je naša vrednota, to su naše ljepote i karakteristike i sigurno će Domovinski pokret uz pomoć Zelene liste to sačuvati i sigurno će biti ekologija, zaštita okoliša, jedna od naših temeljnih odrednica, što je pokazano i danas gdje je gospodin Škoro sa mnom zasadio drve, znači da on vjeruje u to, da on to živi, da će sigurno svim svojim političkim radom dati da te teme budu u fokusu hrvatske javnosti i da uz selo i poljoprivredu i proizvodnju hrane i naša zaštita okoliša, naša ekologija bude tu i da ne damo naše hrvatske šume i vode. Hvala, Bože pitanja. Jedino što bi još možda želio reći, slušajući gospodina Matića, pade mi na um, uvijek znate postoje strategije za različite stvari. Tako sam naišao na jednu strategiju koju je HDZ napravio vezanu za energetske potrebe Republike Hrvatske. Plan je da do 2050. godine Hrvatska izbaci uporabu fosilnih goriva i definitivno ovu našu lijepu zemlju u tom ekološkom smislu maksimalno zaštiti i osigura za naše potomke. Ali ono što je zanimljivo je da u tom planu se energetske potrebe Republike Hrvatske kalkuliraju na bazi 3 milijuna i 200 tisuća stanovnika. To je ona surova stvarnost. Dakle, ljudi koji trenutno vode Hrvatsku sa svojim trgovačkim partnerima planiraju Hrvatsku 2050. godine sa 3 milijuna i 200 tisuća stanovnika.
To je vrlo jednostavan izbor za hrvatskog birača. Hoćemo se boriti za to da 2050. godine u Hrvatskoj bude barem stanovnika koliko je danas, ili ćemo prihvatiti činjenicu da nestajemo, da nas nema i da će te godine trebati struje i energije za samo 3 milijuna i 200 tisuća stanovnika. Ja se nadam da ćemo ići drugim smjerom, ja se nadam da će nam dati Bog svima zdravlja i da ćemo, ako Bog da jednoga dana na ovom istom Javoru, napraviti ljuljačke za svoju djecu i za svoje unuke. Sve je bilo najbolje, gospodin Matić, ovako da se rukujemo. Još jednom. Ne, ali to je fora, kužda, ne vidite. Ajde. Ne, ovo je. Znači, da se rukujemo i napravimo ovako. Bravo.